ste li spremni za priču slijedi jedna čarobna priča o djevojčici rozi i vilama toga dana roza je u vrtiću prvi put čula priču o čarobnoj vili koja pomaže ljudima kad je došla kući odmah je pitala mamu postoje li vile naravno rekla je mama a gdje one žive zanimala je rozu one žive u čarobnom svijetu vila, vilenjaka i čarobnjaka. To je svijet koji mi ne možemo vidjeti svojim očima. Hmm. A kako onda znamo da postoji? upitala je Roza. Mi vjerujemo da postoji, rekla je mama. Oho, pomalo zbunjeno odgovorila je Roza. Navečer, prije spavanja, Roza nije mogla prestati misliti o vilama pa je upitala mamu. Mama, mama, mogu li ja biti vila? Hm, zaista ne znam, Roza. To ćeš morati pitati vile kad ih vidiš. Ajde sada, laku noć, lijepo spavaj. Mua. Mama joj je dala veliki poljubac u obraz. Laku noć, mamice. Ali Roza dugo nije mogla zaspati. Stalno se pitala gdje bi mogla naći vilu da ju pita može li i ona postati jedna od njih. Okretala se u krevetu, pokrivala se, otkrivala se, stiskala svog medvjedića, ali san nikako nije dolazio. Misli su bile preglasne. Ujutro, kad se probudila, osjećala se jako umorno. A cijelu noć nisam spavala, mama. Zašto, Roza? Pitala je mama dok ju je vozila u vrtić. Zato što sam cijelu noć razmišljala gdje bi mogla sresti vile. Hm, mama se nasmijala. Pa zar ti nisam rekla da nas vile nekad znaju posjetiti u snovima? Molim, začudila se Roza. Ne, nisi mi to rekla. Da sam to znala, lakše bi zaspala. Sad jedva čekam noć da mogu ponovno zaspati i sresti vilu. Roza se veselila noći, ali dan je tek počeo. U vrtiću je Roza bila jako umorna, jedva se igrala sa svojim prijateljima. Od umora nije mogla ni puno jesti, a kad je došla kući nije se mogla ni družiti s mamom i tatom, jer joj se strašno spavalo. Kad je napokon pala noć, kad su svi upalili svjetla u svojim domovima, a nebo pokrile sjajne zvjezdice, Roza je veselo odskakutala u krevet. Lako noć, mama, lako noć, tata, ja idem spavati. Tata i mama gledali su u čudu kako je njihova curica tako sretno otišla spavati. I tako rano, puno ranije nego što je inače išla. Roza je brzo zaspala, ali nažalost od pretjeranog umora nije ništa sanjala. Ujutro, kad se probudila, pokušala se sjetiti svog sna i je li u njemu bilo vila, ali nije mogla. Roza je spavala, kako kaže njen tata, ko top i nije vidjela ni jednu jedinu vilu. Bila je strašno tužna. Na putu do vrtića rekla je mami kako se boji da nikad neće vidjeti vile, a kamo li postati jedna od njih. Ma sigurna sam da ćeš ih uskoro vidjeti, rekla je mama, ali Roza se nije utješila. Kad je mama tog dana završila s poslom, odjurila je po rozu u vrtić. Dan je prekrasan, rekla je mama. Vodim te na tvoje omiljeno igralište. Roza se razveselila i tog je popodneva uspjela zaboraviti na vile. Mislio je okupirao veliki crveni tobogan po kojem se spuštala. Ljuljačke pomoću kojih je letjela visoko u zrak vrtulja kod kojeg bi joj se tako jako zavrtjela u glavi da bi skoro pala na pod. Srela je vani puno svojih prijatelja i prijateljica i sa svima se veselo igrala. U jednom trenutku Roza je začula tupi udarac i tihi vrisak. Okrenula se i vidjela malenog dječaka na podu. Pao je s ljuljačke ravno na koljena. Od boli je počeo tiho plakati. Roza je bila prva pored njega i jedina je zapravo vidjela što se dogodilo. Pomogla je ranjenom dječaku da ustane. "Nasloni se na mene", nježno mu je rekla. "Kako izgleda tvoja mama?" pitala je, ali gospođa crne duge kose već je trčala dječaku u susret. "Što se dogodilo?" pitala je njegova mama uplašeno. "Pao je s ljuljačke ravno na koljena", objasnila joj je Roza. Mama je podignula svog dječaka u naručje i izljubila mu koljena, a on je vrlo brzo prestao plakati. Hvala ti, rekla je Rozi. Sve to vidjela je i Rozina mama koja ju je također odmah pohvalila. Lijepo si pomogla onom dječaku. Ti si stvarno velika i dobra curica. Bravo, rekla je mama, a Roza se osjećala jako sretnom i ponosnom. Na putu prema kući mama i Roza srele su staru susjedu Vilmu. To je bila bakica koja je živjela kat ispod njih. Susjeda Vilma pitala je Rozu kako je bila u vrtiću danas, a Roza je, iako se malo sramila, tiho odgovorila da je bilo baš lijepo. Susjeda ju je htjela još nešto pitati, ali u tom je trenutku puknula njezina vrećica puna naranči. Sve su se naranče počele kotrljati po stazi. Roza nije uopće razmišljala, brzo je potrčala i stala skupljati sve pobjegle naranče u svoj ruksak. Evo, gospođo Vilma, mislim da sam ih sve pokupila, rekla je Roza pokazujući susjedi svoj ruksak. Nemate više vrećicu, pa sam ih sve stavila u svoj ruksak. Ići ćemo s vama kući, ćemo vam pomoći izvaditi ih sve, rekla je mama, a susjeda Vilma bila je jako sretna. Vi ste tako dobre cure! pohvalila ih je susjeda na što se roza glasno nasmijala hm, a pa moja mama nije cura ona je mama svi su se slatko nasmijali navečer dok je roza ležala u krevetu i grlila svog najdražeg medvjedića u sobu je ušla mama spavaš pitala ju je ne još čekam da mi taš pusu za laku noć Mama se nasmiješila, poljubila rozu u obraz te sjela na rub njezina kreveta. Znaš što? Počela je mama. Danas si bila prava mala vila. Molim, iznenadila se Roza. Jesi, bila si jako dobra curica i pomogla si onima koji su trebali pomoć. Upravo to je ono što vile rade. Ali, Zar vile nemaju čarobne štapiće za to i, i, i krila, tako da mogu biti brze i doletjeti gdje god je njihova pomoć potrebna? Pitala je Roza. Tebi danas ništa od toga nije trebalo, očito si bila brža od svake vile. Mama je još jednom poljubila Rozu u obraz. Laku noć, vilo moja, rekla je mama, a Roza se nasmijala od uha do uha. Nakon noć, mama moja. Te je noći Roza usnula najljepši san ikad. Nalazila se na prostranoj zelenoj livadi, a oko nje plesale su čarobne vile. Neke su imale ružičasta krila, neke žuta, neke su imale ljubičaste čarobne štapiće, neke zelene, a sve su gledale u rozu i smješkale joj se. Roza ih je pitala, može li i ona postati vila, isto kao i one. Sve su veselo viknule: "Da, možeš!" "Ali, ali kako?" pitala je Roza. "Nemam ni krila, ni čarobni štapić. Hoćete li mi ih dati?" Jedna od njih, ona sa žutim krilima, prišla joj je i rekla: "Roza, ti možda nemaš krila i nemaš svoj čarobni štapić, ali ne brini ti si jedna od nas. O kako to mislite? Pitala je Roza, ali odgovor nije dočekala. Sve su vile odletjele, svaka na svoju stranu, ostavljajući Rozu samu na prostranoj zelenoj livadi. Nekoliko je trenutaka stajala tamo sama, čekajući da se jedna od vila vrati, s čarobnim štapićem baš za nju. Ali to se nije dogodilo. Iz daljine je čula poznati glas. «Roza! Roza, buđenje. Ajde, moraš se ustati kako ne bi zakasnila u vrtić!» Bila je to mama. Mama je otvorila vrata Rozine sobe i iznenadila se kad je ugledala Rozu već budnu, kako sjedi na rubu kreveta. «Mama, shvatila sam! Vile nemaju dovoljno čarobnih štapića, niti dovoljno krila za sve nas!» ja ću svoja dobiti jednog dana, ali do tada ne trebaju mi. Reći ću ti tajno. Ja radim za njih. Ja jesam jedna od njih, ali sam na tajnom zadatku. Tajnom zadatku? Iznenađeno je pitala mama. Da. Tebi sam sad rekla, ali to je naša tajna. Obećavam da nikome neću odati našu tajnu, rekla je mama. A sada, vilo moja, Ideš na posao u vrtić. Nikad ne znaš kome će danas trebati tvoja pomoć. Roza je veselo skočila s kreveta i odletjela u nove pustolovine. Hej, možda baš i ti radiš za vile na tajnom zadatku. Hm? Bez brige, neću nikome reći. To je naša tajna. Pst! Laku noć!